tortica sastojci potrebno je 200 ml slatke pavlake 100 g čokolade 130 g keksa 2 kesice pudinga od vanile 4 kašike šećera 125 g putera 100 g malina 500 ml mleka priprema staviti mleko sa šećerom da se kuva, dodati puter. Mešati dok se ne istopi šećer i puter, pa ukuvati puding. Zatim skloniti sa ringle pa dodati keksi izlomljen na sitne komadiće. Dodati maline i sve lepo sjediniti. Staviti smesu u kalup za tortu srcastog oblika. Slatku pavlaku ugrejati do ključanja, a onda skloniti sa ringle i dodati čokoladu. Mešati dok se čokolada ne istopi pa preliti preko torte. Ostaviti u frižajder preko noći da se dobro stegne. Sutra dan skinuti kalup pa ukrasiti po želji. Za najnovije recepte kliknite zvon, s like i subscribe.